Pa prema planu, dakle, digitalna COVID potvrda je usuglašena na razini i Vijeća i Komisije i Europskog parlamenta. Dakle, kroz taj takozvani trijalog koji ste vi pratili detaljno, usuglašen je tekst. Ono što je sada važno, da ta odluka stupa na snagu 1. srpnja, da nakon toga ima 6 tjedana za usvajanje takozvanih provedbenih akata. Ono što je bitno, da ćemo u razdoblju dok to ne stupi na snagu, naravno, biti u mogućnosti također organizirati, dakle, kretanje ljudi po istome konceptu. Dakle, ljudi koji imaju važeće testove, ljudi koji imaju potvrdu da su preboljeli COVID ili ljudi koji imaju potvrdu o tome da su cijepljeni. Mi radimo i na razgovorima bilateralnima sa brojnim državama, dakle, novi kolege žele znati kako ćemo dogovoriti kretanje ljudi dok ovo ne stupi na snagu, jer postoji velika želja kod naših prijatelja, ljudi koji su tradicionalni hrvatski posjetitelji, turisti, da dođu u Hrvatsku, i mi ćemo učiniti sve u međuvremenu da se i na bilateralnoj razini dogovorimo kako da se omogući nesmetano prelaženje granice. Ja mislim da moramo postaviti stvari na 3 temeljna stupa. Stup 1, procipljivanje ide brže, i ja još jednom pozivam sve naše sugrađane, molim vas, cijepite se. Ima dovoljno količina cijepiva da procijepimo svo odraslo stanovništvo u tjednima koji dolaze. Ja vjerujem da će svi oni koji žele dobro sebi, svojim najbližima ili bilo kome drugome, odlučiti se za cijepljenje. Dakle, broj 1, cijepimo se svi što prije, nema bolje zaštite od COVID-19 od cijepljenja. Podsjetit ću samo na jedan podatak. Dakle, od 47-48 zaraženih, nažalost, jedna osoba premine za 2 tjedna. Dakle, pokušajmo to izvući. Evo danas je, odnosno brojke za jučer su sjajne, 74-75, to je najniži broj u jako, jako dugo vremena. Izbjegnimo tu situaciju da ima puno zaraženih. A to možemo da se cijepimo u sve ostalo što sve moramo poštivati. Točka 2 je da smo mi kao vlada sada u poziciji sa jenjavanjem epidemije da gledamo koje vrste restriktivnih mjera možemo postupno relaksirati. O tome je govorio ministar Božinović. Mi ćemo te odluke, odnosno stožer će ih objaviti krajem ovog tjedna, i na taj način ćemo omogućiti daljnju normalizaciju života. Ja pritom napominjam, a vi ste ovdje svi koji živite u Bruxellesu itekako svjesni da su mjere koje su bile u Hrvatskoj bile znatno blaže i znatno su manje remetile normalan način života naših sugrađana nego što je to bilo u zemljama gdje je postojao policijski sat, gdje mnoge društvene aktivnosti nisu bile moguće, uslužne djelatnosti, dućani, restorani itd. Dakle, ono što je postojalo drugdje u Hrvatskoj je bilo poprilično dostupno i toga isto moramo biti svjesni. Treće, ja sam rekao prije nekoliko dana, onima koja je aktivnost i dalje bude ograničena, mi ćemo u skladu sa našom konzistentnom politikom omogućiti mjere potpore. Dakle, mi smo kroz mjere očuvanja radnih mjesta do sada uložili 10,5 milijardi kuna, spasili smo na taj način 680 tisuća radnih mjesta i 120 tisuća poslodavaca. Da ne govorim o ostalim otpisima, oprostima, kreditiranju za likvidnost i mjerama u kojima smo osigurali da je zdravstveni sustav funkcionirao, da su svi dobili plaće, da su svi dobili mirovine. Dakle, i opstali u smislu snage javnih financija gdje dalje imamo investicijski kreditni rejting. Upravo na taj cjelovit način, dakle, cijepljenje, jenjavanje epidemije, popuštanje mjera, daljna potpora onima kojima stvarno treba. Postoje kriteriji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, oni koji ga ispunjavaju dobit će pomoć.